Glavni lik romana Brdo bivši je PR u izdavačkoj kući i Muzeju suvremene umjetnosti. Uskoro napušta svoju građansku egzistenciju i odlazi na Brdo na otoku kako bi ga cijelo ljeto čuvao od požara. U središtu Brda je gubitak identiteta, a vidljiva je junakova nutrina. Priča je ispričana realistično i pred čitateljem se polako odmataju sva iskustva i događaji. U obližnjoj trgovini kupio sam 2 limenke piva, pola kruha, 20 deka mortadele, 2 rajčice i malenu sol, dok čekam ručaču. A sol će mi onako gore trebati, valjda će mi neko reći kako ću gore s namirnicama, s vodom, valjda ima neko rješenje. Odavde s rive karaula se nije mogla vidjeti, postoji li ona uopće i na kojoj je strani otoka. Što ću gledati sljedeća 3 mjeseca ostaće za mene još uvijek tajnom. Barem još nekoliko sati dok se neko od domaćih vatrogasaca, kako mi je rečeno, ne oslobodi. Nova zbirka pripovjetki Amosa Oza vrti se oko svakodnevnog života običnih ljudi koji žive u maloj zajednici. Radnja je smještena u suvremeno doba u mjestašce Teli Lan, a govori o istim tipovima ljudi, učiteljima, liječnicima, poštarima i knjižničarima, ali iz drugačije perspektive, iz perspektive starijeg i mudrijeg pripovjedača. Čovjek je parkirao auto ispred samog ulaza u dvorište. Bio je to prašnjavi auto bez boje, a njegovo prednje kao i stražnje staklo vrvijeli su mnoštvom gusto naljepljenih šarenih naljepnica, raznovrsnim uskličnicima, izjavama, upozorenjima i sloganima. Zaključao je automobil, a onda zastao i žustrim trzajem provjerio sva vrata jedna za drugima jesu li dobro zaključena. Nakon toga 2 puta potapšao poklopac nad motorom kao da je to neko staro kljuse koje veže uza stup ograde te blagonaklonim tapšanjem daje na znanje da čekanje neće dugo potrajati. A onda je čovjek gurnuo dvorišna vrata i počeo koračati prema verandi nadkrivenom sjenicom trsja. Hod mu je bio poskakujući i pomalo bolan kao da bosonog korača po vrelom pjesku. Radnja je smještena u istočnu Bosnu, u gradić Foču. Pisac nas vodi u 1991. godinu, neposredno prije početka novog rata, u kojem će ponovno stradati fočanski Bošnjaci. Glavni lik je Simon, podrijeklom Srbin, koji već 25 godina živi u Berlinu. On je na prvom mjestu čovjek zaljubljen u svoju ženu Barbaru. Ta ljubav je ono što određuje moralne principe Simona. Njegov iznenadni povratak u rodno mjesto i roditeljsku kuću je predznak novih dešavanja. Svijet je kao šljiva, kao lijepa zrela šljiva, glasno izgovorio Simon Mihajlović, silazeći niz brdo Tabija prema gradu što je ležao pred njim u dolini. Zapravo se sama od sebe izgovorila njegova radost, izrazilo se bez njegove namjere i volje. Osjećanje da je svijet do posljednjeg djelića ispunjen dobrim sadržajem, plodan i dovršen, sočan i zaobljen, gotovo savršen, okrugao i radostan, zbog te svoje zaokruženosti. To se osjećanje pojavilo u njemu vjerojatno još jutros, kada je počeo obilaziti svoju rodnu kuću koju nije vidio 25 godina. Ali on to valjda nije primijetio, tako da se sada zaustavi u pola koraka od vala radosti što ga je zapljusnuo i oduzeo mu dah. Nenamjerno je izgovorio da je svijet kao šljiva, a sve u njemu je govorilo živjeti, živjeti. I tim kliktanjem davalo oblik strasnoj žudnji za životom što ga ispunjavala do posljednje žilice. Kao da mu je i srce svojim otkucajima vikalo, živjeti, živjeti. Preplavljala ga je vjera da vrijedi živjeti, da bi on itekako mogao imati budućnost i da bi ta budućnost mogla, da bi morala biti dobra i lijepa, kao šljiva, zrela, puna i oblaka.